da počini celima eventualnim, ima i hlađenje, naravno. Naravno, svi uvjeti. Ali svi uvjeti i za građane, ali meni je posebno važno za dečke iz policije. Hvala lijepo. Koji vam trebaju? Da, vi imate zapravo široko područje. Pa je, granice i tamo Ciljana, Strmice, tamo Benkovca, Šibenik, tako. Pa dobro, kakav je promet, naćete vi mjesto. Da, sad ovo se turistička sezona i bit će jako korisno to vozilo tamo. Bravo, bravo. Bravo. Ako Bog ne može. Policijska postaje Senjska. To je najbolje. Policijska uprava, Lička Senjska. Je li ovo otporno na...